Fibroze u Hrvatskoj boluje 150 osoba, a nijedan od lijekova odobrenih u Europi nije na listi HZZO-a. Hrvatska udruga oboljelih od cistične fibroze pokrenula je peticiju i uputila apel HZZO-u da uvrsti lijekove na A listu. S nama je gospodin Tomislav Levak, predsjednik Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Gospodine Levak, prikupili ste potpise. Čini mi se, što sad slijedi? Pa da, u biti sad nakon što smo mi prikupili potpise, sad ćemo slati sve to svima zaduženima, znači vladi, Ministarstvu zdravstva, samom predsjedniku, HZZO i svim potrebnim dalje ljudima koji su u povjerenstvu za lijekove kako bi vidjeli da imamo veliku podršku svih. Nažalost, o mnogim bolestima, pa evo i o ovoj bolesti se malo zna. Doznamo najviše u trenutku kad evo dođe do nekakve stvarno goruće situacije, kao što je evo sada pitanje lijekova. Pa možete li nam reći zapravo o kakvoj se bolesti radi? Da, kao što ste već spomenuli, o ovoj bolesti se jako malo zna i tek u biti sad, nakon što smo mi počeli osvještavati javnost, nešto više se saznalo i to nam je drago. Konkretno, cistična fibroza je jedna neizlječiva genetska bolest, nažalost ona je smrtonosna. Sama bolest napada mnoštva sustava u tijelu, a često se otkriva već u dojenačkoj dobi. Kod oboljelih prisutne su česte upale pluća, probavne smetnje, neplodnosti i brojni drugih problemi. A sam tijek bolesti uveliko ovisi o stupnju koliko je bolest zahvatila pluća. Zbog svega napomenutoga, svi oni koji imaju posao ili se školuju s tom rutinom kreću od samog jutra koja je vrlo komplicirana i primorani su svoj život organizirati, podrediti terapiji, zato jer bolest nikad ne staje, već ona napreduje. Nažalost, kad dođe do pogoršanja bolesti, oboljeli su primorani hospitalizirati se pod strogo kontroliranom njegom, a ponekad provode u bolnici i preko mjesec dana. Što je sa lijekovima? Dakle, koji su to lijekovi koji su vama nužni? Pretpostavljam da je to cijela lepeza različitih lijekova, obzirom da se radi o vrlo kompleksnoj bolesti. Pa da, kompleksna bolest zato jer napada skoro svaki vitalni organ u tijelu. Znači sad mi se konkretno borimo da na listu stavimo 3 lijeka, to su Kaftrio, Kavideco i Kambi. Ti spomenuti lijekovi zaista su revolucionarno otkriće suvremene medicine. Oni poboljšavaju učinak produkta tog gena koji je kod nas, tajmo reći, defektan i postaje uz primjenu tih lijekova funkcionalan. Kod oboljelih su nakon korištenja tih lijekova vidljive pozitivne promjene već nekoliko mjeseci, odnosno vrlo ubrzo nakon što se počinju koristiti, sama progresija bolesti se zaustavlja i više ne utječe konkretno na organe. Znači mi smo sa tim lijekovima eliminirali daljnji progres bolesti i poboljšava se disanje, rad probave, jetre, gušterače i reproduktivnih organa. Točnije, oboljeli koji uzimaju ove lijekove više se ne guše u kašlju, nema boli u prsima više, brojne infekcije se, ajmo reći, eliminiraju, te na kraju krajeva hospitalizacije se makivaju jer više nema potrebe da se preventivno hoda na lijekove antibiotike, samim time jer utječemo direktno na, ajmo reći, na bolest. Ono najvažnije što treba spomenuti to da se produžuje životni vijek oboljelih, te im se napokon omogućuje život prepun svakodnevnih aktivnosti bez straha od bilo kakvih naknadnih pogoršanja i iznenadne smrti. Što se tiče samih lijekova, oni su dostupni u okolnim državama kao što su Slovenija, Austrija, nama bliže države, ili Danska, Švedska, SAD, Njemačka i brojnim drugim državama svijeta. Nažalost, oboljeli u Hrvatskoj su prepušteni sami sebi i problem je očito u tome što godišnji trošak terapije ovim lijekovima za svaku oboljelu osobu seže i do 1.000.000 kuna, što je naravno izuzetno skupo, no međutim treba naglasiti da niti jedan život nema cijene. Apsolutno. Gospodine Levak, kako izgleda život sa ovom dijagnozom? Kako izgleda ta dnevna rutina? Evo, dakle, rekli ste da se već u dojenačkoj dobi, dakle, dijagnosticira. Kako izgleda zapravo život roditelja i kasnije djeteta i mlade osobe sa ovom teškom dijagnozom?
Evo, ja vam mogu osobno reći iz svojeg iskustva da to nije lako i mnogo je odricanja u svemu tome. Svi oni koji imaju posao ili se školuju sa svojom rutinom terapija, inhalacija kreću od samog jutra i primorani su svoj život podrediti liječenju samih simptoma. Uz to bolest nikad ne miruje i nikad ne znamo kad će doći do nekog pogoršanja samog od sebe. Nažalost, kad dođe, oboljeli se moraju hospitalizirati, kao što sam naveo, pod strogo kontroliranom njegom, te ponekad provesti mjesec dana u bolnici, ako ne i više, sve ovisi o slučaju, odnosno progresiji bolesti, a to se sve dešava i nekoliko puta godišnje. Znači, mi imamo slučajeve gdje oboljeli su mjesec dana u bolnici, nakon toga su kod kuće par tjedana i onda opet pogoršanje bolesti slijedi i, nažalost, bolnica je opet jedini izbor. Ja mogu naravno iz svojeg iskustva reći da kako moj trenutno život izgleda, da najveći izazov mi predstavlja usklađivanje nužnih terapija sa privatnim i poslovnim obavezama, jer veći dio dana podređen samim inhalacijama koje radi održavanja što boljeg zdravstvenog stanja radim 6 puta dnevno. Najgore mi je to što se moram probuditi 2,5 sata prije odlaska na posao kako bi stigao odraditi sve te terapije, odnosno očistiti si dišne puteve. Točno svaki dan provodim kojih 5 do 6 sati na samim terapijama, a to mi izgleda tako da se budim u 5 ujutro kako bi do pola 8 bio spreman kada moram krenuti na posao. Uz to dolazi koji 20 tableta, ukoliko je sve ok, koje moram raspodijeliti kroz cijeli dan, naravno pravilnim vremenskim razmacima, što je ponekad izuzetno teško jer imam osjećaj da s obzirom na količinu tableta koje moram popiti u tim pravilnim razmacima, jednostavno nemam dovoljno sati dnevno da bi sve to odradio kako spada. Da, apsolutno je dnevna rutina i život podređen bolesti i nekako evo kako iznijeti svaki taj novi dan, svaki novi dan je izazov. Što je sa djecom? Jesu li uključena u vrtiće, u nastavu? Što je sa djecom? Pa gledajte, to je opet vrlo individualno, zato jer sve ovisi o zdravlju pojedinog djeteta. Ja osobno sam pohađao i vrtić, i školu, i fakultet, tako da nisam imao nikakvih ograničenja po tom pitanju. Međutim, ima djece koje od ranih godina, koja je bolest od ranih godina izuzetno progresivna, tako da oni moraju ostati doma izolirani, da ne bi nešto, nažalost, pokupili i samim time pokušavali si stanje, odnosno pokušavaju si održati to dobro stanje čim dulje dok ne dođe lijek. Konkretno dok ne dođu ovi lijekovi, valja napomenuti da zbog ranih komplikacija, nepredvidivih, djeca u većini slučajeva ne dožive ni mlađu, a kamoli stariju dob, te ukupan broj radno sposobnih oboljelih je svega nekoliko. Ne znam niti da li se radi o brojci od 10-ak radno sposobnih oboljelih. Što se tiče tih nekih fizičkih ograničenja, najčešća su ograničenja ta koja se odnose na fizičke aktivnosti, jer se prilikom nekakve, pa čak i najmanje fizičke aktivnosti javlja gušenje, pojačan kašalj, teško se dolazi do zraka, odnosno tu je ono gušenje koje sam prije spomenuo i na kraju krajeva izuzetno se lako umara. Vi ne možete niti si zamisliti to, prođete, ne znam, recimo najbanalniji primjer, prođete nekoliko stepenica, vi ste toliko izmoreni da ne možete disati, a kamoli da radite neku drugu fizičku aktivnost. Gospodine Levak, koliko zapravo onda ovi lijekovi su u ovom trenutku nužni, ključni, koliko vam olakšavaju život? Pa mislim da ne treba spominjati koliko su nužni, zato jer oni nam trebaju od jučer praktički. Ima li kakve povratne informacije? Jeste li već razgovarali sa nekim iz Ministarstva zdravstva, iz HZZO-a? Hoće li se situacija riješiti? Pa gledajte, imali smo u srpnju sastanak sa Ministarstvom zdravstva i tamo nam je pružena puna podrška. Imamo, ajmo reći, njihov glas kod cijelog tog procesa. Oni se nadaju najbolje, nadamo se i mi. No, međutim, nama riječi konkretno ništa ne znače, već samo isključivo lijekovi i taj moment kad će se sami lijekovi početi primjenjivati. Gospodine Levak, hvala vam puno na razgovoru. Evo i mi s ovog mjesta upućujemo poziv i molbu da vas se primi na razgovor i da se situacija riješi što je prije moguće. Hvala vam puno. Hvala i vama.